S obzirom na to da ideja u Istri nije realizirana svih tih godina, zanimalo nas je koga Rupnik drži odgovornim te zašto je danas osjetio potrebu podsjećati na svoje prijedloge od prije 17 godina. Postoji realna mogućnost da naše stare programe koje smo nekad inicirali, da se ponovo pokrenu, jer dosadašnje institucije koje su sada radile, pogotovo čak mogu govoriti ministarstva, nadležna na ta stvar, nisu dala neka rješenja, niti ih je možda to interesiralo, a ja čak smatram da nisu imali dovoljno kvalitetnog znanja da savladaju tu materiju. Opremu za takva postrojenja, drži Rupnik, moglo se proizvoditi u Istri, točnije Uljaniku i Tesu. Nastavio je kako se oštro protivi korištenju ugljena ili nafte u svrhu proizvodnje električne energije, te je u tom smislu prije pola godine svim hrvatskim županijama uputio dopis kojim predlaže da svi zagađivači koji u zrak puštaju ugljični dioksid plaćaju 8 eura po toni. 50% takve naknade bi ostalo lokalnoj samoupravi, to su recimo općine ili gradovi maksimalno udaljeni od 10 km zračne linije, a drugi 50% bi ostalo županijama. Odgovor je dobio od svega nekoliko županija koje su tek pozdravile tu inicijativu. S obzirom na to da ekološki projekti u EU imaju prioritet, Rupnik se nada kako će i njegove ideje doći na red.